dio vladajuće koalicije i koja je insistirala da SDSS ne bude dio vladajuće koalicije. To ću uvijek naglašavati da ljudi znaju da smo izbacili SDSS iz vlasti. Ali se naše nije promijenilo ništa ni kad smo bili oporba. Poruka Miloradu Pupovcu i SDSS-u: nema bacanja vijenca 17.11. i izjednačavanje žrtve i agresora kako smo napravili to prošle godine, tako će biti i ove godine. Neće baciti vijenac, neće gaziti hrvatske zakone i neće omalovažavati žrtvu Vukovara, Škabrnje i zapravo cijelog Domovinskog rata, stavljati znak jednakosti. Prošle godine nije došao ili je bio dio vladajuće većine i vjerojatno smo mu savjetovali da ne dolazi. Ove godine je oporba, moja procjena će pokušati doći baciti vijenac, ali naglašavam, on s tim krši zakon o Vukovaru, mjesto posebnog pijeteta. Točno imaju mjesta gdje se odaje počast poginulim braniteljima u cijelom Vukovaru. Znači, za svaki dan točno ima mjesto, vrijeme gdje se obilježavaju stradavanje od 17., od 18., od 19., od 20. završetkom sa Ovčarom. Prema tome, ako pokuša, evo ovi ljudi zajedno sa mnom i naši prijatelji, naši branitelji, će stati ispred njega i nećemo mu dati da prlja žrtvu Vukovara. Htio bih reći još za ovu jednu stvar oko kolone sjećanja ove godine, ali više će vas iz grada to obavijestiti i predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava, ali i ljudi koji su u gradu, koji rade neumorno sve ove godine da bude dostojanstvena kolona sjećanja. Prošlu godinu je predvodili su pripadnici HOS-a kolonu sjećanja, uz naravno vukovarske branitelje koji su uvijek na čelu vukovarske kolone, jer su to zaslužili svojim životima. Ove godine, radi vas medija, ali radi da možete prenijeti cjelokupnoj hrvatskoj javnosti, vizualno da se vidi koliki je broj ljudi poginuo u Vukovar. To je 2717 ljudi. Kad vi to izgovorite, to traje, kao što sad kad sam ja izgovorio, 3 sekunde. Ali kad vidite te ljude, kad budete vidjeli ove godine kolonu sjećanja, gdje će mladi ljudi obući 2717 mladih studenata, gdje će obući majice bijele sa crnim natpisom svakog poginulog, jednog poginulog će nositi u koloni, bit će poslagani po četvero, onda ćete vidjeti koliki je to broj ljudi dao život za jedan grad. Za jedan samo grad. Uključeni su u ovu kolonu sjećanja, jer trebate i naći toliki broj mladih ljudi da bi obukli majicu sa poginulim imenom poginulog ili nestalog hrvatskog branitelja. Nažalost, imamo ih još iz Vukovara preko 300 i nešto nestalih. Da kažem da se vidi koliko je bio je problem naći toliko ljudi, pa smo dogovorili suradnju sa povjerenikom za pastoral mladih Zagrebačke nadbiskupije, dom Danijelom Vidovićem, povjerenikom za pastoral mladih Splitske nadbiskupije, don Ivan Terza, povjerenik za pastoral mladih Osječko-Đakovačke nadbiskupije, don Mario Žigman, predsjednik udruge Skaca Split, Jakov Mikulić, predsjednik Skaca Palma, pater Bojan Bjelica, duhovnik Frame Hercegovine, fra Jozo Hrkač, studentski kapelan fra Ivan Dominik Ilčić i predsjednik udruge Skac Osijek i predsjednik bratovštine Marijanski zavjet za domovinu, pater Ivan Ike Mandurić. Oni će biti sa mladima, skupit će 2717 mladi, koji će se postrojiti u Županijskoj ulici u Vukovaru ispred bolnice i iza barijaka,
iza hrvatskih branitelja, vukovarskih branitelja koji uvijek idu na čelu, hodat će noseći ime poginulog i nestalog na majici, da se vidi vizualno koliki je broj ljudi stradao za jedan grad. Evo, hvala vam lijepo, možete pitanja kako god hoćete i o čemu hoćete. I kogo hoćete od nas. Ali ste uspjeli u tome, ove godine sami ste rekli drugačije ste poziciji. Jeste razgovarali s premijerom, kako on sad gleda na to, na vaš, zapravo možemo reći, isti stav koji ste imali prošli. Isti stav, to sam tamo htio reći, nemam mi s kim šta razgovarati. SDSS Milorad Pupovac neće baciti vijenac u Dunav, bili domovinski pokret opozicija ili bio na vlasti, tu pokazujemo svoju dosljednost. Neće niko prljati žrtvu Vukovara, nema niko na to pravo. Nitko na to nema pravo, a posebno SDSS, neka dođu u kolonu sjećanja, iako meni oni nisu niti za kolonu sjećanja da dođu, jer nisu iskreno, ne bi bili tamo, ako vidite i sami da bar dva put godišnje visoko pozicionirani članovi SDSS-a budu uhapšeni pod optužbom za ratni zločin. Da ne govorim da ih je 90% aboliranih četnika koji su bili služili za vrijeme Krajine. Onda mi recite kakav je to pijetet kad oni ni dan danas neće priznat da je izvršena agresija na Republiku Hrvatsku, JNA, Srbija i pobunjeni četnici koji su izvršili agresiju, koji su napravili masakr ne samo u Vukovaru, u Škabrnji, u Nadinu, na Banovini našoj i po svim drugim gradovima, pa na kraju krajeva i Slavonskom Brodu, koji nije bio na prvoj liniji obrane, a poginulo je toliko djece u njemu. Znači, ne možete im zabraniti, ali ne biste baš bili najsretniji niti da dođu u kolonu sjećanja, ako bi se odlučili za to? 17. ne može doći nikako baciti vijenac, znači, to sigurno ne može, a u kolonu sjećanja to je na njemu. Neko on odluči, hoće doći. Ja sam rekao svoj stav, ako vam hapse vaše članove SDSS-a, visoko pozicionirane, pod sumnjom ratnog zločina, onda mislim da takvim ljudima nije mjesto u koloni sjećanja gdje odajemo pijetet ljudima, a molio bi vas, evo medije, kad budete u Vukovaru, znam da ćete biti svi u Vukovaru, odite na Petrovačku dolu, to vam je 2 kilometra od Vukovara, odite, pogledajte gdje je iskopano jedno 17 branitelja i kopa se još da ih se nađe, na jedno 800.000 tona smeća je sklonjeno da bi se došlo do tijela. Odite pa snimite to, pa onda recite, jel takvi ljudi koji vjerovatno, kažem, su uhapšeni zbog ratnih zločina i nedavno je uhapšen jedan član SDSS-a, recite mi da to nitko nije znao od njih i da nitko ne zna gdje su naši nestali. Ja sam siguran da mnogi od njih znaju, ta Petrovačka dola je par kilometara od Negoslavaca gdje je njihova saborska zastupnica Dragana Jecko. Ma ne očekujemo mi, mi smo vukovarski branitelji. Mi smo vukovarski branitelji. I nećemo biti samo naša četvorica tamo, doći i drugi branitelji. To je naša priča. To je naša priča. Nemamo mi koga što pitati, niti bilo šta tražiti za nešto što neko krši zakon. Pa to bi trebala policija napraviti presicu i reći, slušajte, na tom mjestu se nema šta okupljati, nema se šta bacati vijenac sa srbijanskom zastavom u Dunav, to je kršenje zakona. To je kršenje zakona, nemamo mi tu kog šta pitati. Mi ćemo biti sa svojim prijateljima, suborcima, s kojima smo bili kad se branio grad, staćemo tamo ako treba u živi lanac, nećemo se mi, vidim na čeg, navlačiti, pa nemamo mi namjeru se tamo tući s nekim, ali neće ga baciti. Budite sigurni da ga neće baciti. Hoće li tu biti nepozdravljanje, ali to sve se, čini vam se da nekako
ipak baca nekakvu sjenu na događaj koji bi trebao biti dostojanstven, da bi se nekako sve ipak trebalo staviti sa strane, što inače... Točno tako. Znači, niko nema pravo prljati žrtvu Vukovara. Rekao sam za SDSS 17. što pokušavaju, a to govorim i za političare. Političari bili u predsjedničkoj kampanji, ne bili u predsjedničkoj kampanji, njihovo je da idu iza kolone, iza vukovarskih branitelja, iza prvo barijaka koji su branili cijelu Hrvatsku, iza vukovarskih branitelja, iza ovih mladih koji će nositi imena poginulih i nestalih. Političari ima da idu u koloni i da skrušeno dođu na memorialno groblje, budu na svetoj misi i poslije toga odu kući. Nema politizacije toga dana, nema kampanje ni za predsjedničke izbore, ni za lokalne izbore, tamo da su i parlamentarni izbori, nema kampanje. Jer je neko od nas prošle godine davao izjave bilo kakve političke u koloni sjećanja i predsjednik Domovinskog pokreta Ivana Penava ili bilo tko od nas ili ikakve političke poruke davao osim žrtve Vukovara. Fokus je žrtva ljudi, žrtva Škabrnje, žrtva Vukovara, nikakva politika tog dana 18.11. nema. Ko će se s kim pozdraviti, ko će s kim hodati u koloni, to nas stvarno ne zanima. Pa ja vjerujem da će biti, da neće biti nikakvih problema. Mislim da i predsjednik države, a i premijer će se suzdržati nekakvih izjava. Mislim da ni prošle godine nitko od njih nije baš nešto o tome govorio, tako da ja ne očekujem nikakve probleme. Da li će se neko pozdraviti ili neće, to prepustimo njima. Niti ih želim miriti, niti ih želim svađati, oni su odrasli ljudi, trebaju se nekako dogovoriti. Meni je žao što zbog tih nerazgovora trpi cijela država, znači i vanjska politika i vidimo sada i oružane snage imaju problem sa tim i mislim da bi oni morali nekako sjesti, dogovoriti se i nekako usaglasiti stavove i gurati zajedničku politiku Hrvatsku. Ne predsjednika, ne premijera, nego hrvatsku politiku. Dakle, očekujete zajedno, ne u kampanji? Ja očekujem da budu zajedno, ne vjerujem da će hodati jedan pored drugog, vjerujem da će biti negdje blizu jedan drugog i ne očekujem apsolutno nikakav problem. Sudjelovati, ali što vi mislite, hoće li biti izbjeći nekakve probleme pa će se maknuti kao i prošle godine ili evo kao gospodin Mlinarić mislite da će možda pokušati ipak s glasnim mjerom? Pa iskreno da vam kažem, SDSS me baš i ne zanima toliko puno što će oni napraviti. Mi smo rekli svoje, oni nek naprave što god žele, mi dozvoliti nećemo da se vijenac baci. Ja govorim o tome već dugi niz godina i jednostavno ne mogu prihvatiti da netko dolazi u Vukovar i pokušava izjednačiti neka žrtvu i agresora. Znači, ako neko, a oni tvrde uvijek, znači iz SDSS-a, da je bilo nekakvih žrtava u 6. 7. mjesecu, nitko gospodinu Pupovcu niti nikome iz SDSS-a ne brani da dođe u 6. mjesecu i da negdje polože vijenac. Znači, niko im neće to reći, niti će im zabraniti. Prema tome, ako smatrate da treba doći, dođite, napravite to, međutim 17.11. nije mjesto za bilo kakvo bacanje vijenaca u Dunav. Evo, pa što se vama čini, prvo, jeste li iznenađeni, ankete su nekako išle u nekom drugom smjeru, i drugo, što mislite, kako ćemo utjecati na situaciju u svijetu, prije svega na Ukrajinu, na NATO, pa onda negdje i na Europu? Nisu me iznenadili rezultati američkih izbora. Kogod je pratio malo američku kampanju, bilo je na očigled da će Trump postati predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Vidim da su naši mediji, pogotovo lijevi mediji, do jutros još stavljali u naslove da to nije, a došla je iz protivničkog tabora čestitka gospodinu Trumpu. Vidim da su više mediji naši imali problema s tim priznanjem da je Trump pobjedio. Što se tiče Republike Hrvatske i odnosa Amerike, ja mislim da je to partnerski odnos i da se tu ništa apsolutno neće promijeniti. Neće Trump gledat komu je lajkao Facebook objave ili Twitter ili ne znam što, platformu X, komu je to lajkao i da će se potom američka politika postavljati prema Europi ili prema bilo čemu drugome. Vjerujte, američka politika, pogotovo ovdje što nas zanima, naše područje, sigurno neće se promijeniti ništa. Ne pričamo o čovjeku koji već nije bio predsjednik 4 godine, što je se promijenilo u našem okruženju, što je se promijenilo u Republici Hrvatskoj, što je se promijenilo, kažem, u BiH ili bilo kojem, s kim graničima. Apsolutno ništa, to očekujem da će biti tako i sada. Znači li se
Ja sam zadovoljan, da.